Dobar dan, moje ime je Petar Latinović, vi gledate Info dana Informer televiziji. Ceo svet, pa tako i mi ovde u Srbiji, pričamo već danima o onome što se desilo u Kurskoj oblasti. I sada je glavno pitanje kako će reagovati Vladimir Putin. Održao je nekoliko sastanaka, dao je nalog da se pomogne civilnom stanovništvu, ali to je onaj zvanični deo koji zna i svako ko prati medije, portale, društvene mreže. Ono što se nagađa je da li će se Putin osvetiti Ukrajincima za ovo, iako oni nisu naneli neku veliku štetu samoj Ruskoj federaciji, ali mnogi tumače, posebno zapadni analitičari, da se na neki način Ukrajina gurnula prst u oko predsjedniku Rusije. E sad, da li je pronađena ranjiva tačka, da li je, kako kažu, narušen imidž Vladimira Putina kao nedodirljivog i nepobedivog, a sve u sklopu ove specijalne vojne operacije koja traje više od 2 godine. To su samo neke od tema o kojima ću razgovarati sa mojim današnjim gostima. Sa mnom u studiju profesor dr. Dragan Radenović, akademik, i profesor dr. Stevica Deđanski. Hvala vam puno što ste došli. Hvala puno. Dobar dan. Gospodin Deđanski, da li je ovo bio prst u oko Vladimiru Putinu, ovo što se dešavalo u Kurskoj oblasti? Može i tako da se gleda, zavisi iz kog ugla se gleda. Jeste neprijatno, ali ako ne bude ishitrene reakcija, kao što vidimo, nema ishitrene reakcije, efekat će biti kontra ono što su očekivali Ukrajine. Mada i za to imam neko objašnjenje šta su htjeli da pa ću reći i to. Rusija je pojačala svoje aktivnosti na duž fronta, oko Donjecka, i rezultati su sad mnogo bolji nego ranije bez angažovanja novih snaga. Ukrajina već duže vreme se bori sa time da ima nedostatak ljudi koji mogu da ratuju, čak i sa smanjivanjem godišta ljudi koje privode da bi ratovali. Znate, oni ih otimaju po ulicama, to ste videli, zastrašujuće. Uopšte ne govorim to kao nešto lepo, nego strašno. I Rusija će postići mnogo bolje rezultate. Ovo je bio iznuđen potez pre svega Ukrajine, ako pogledamo to, i dobar im je potez, uspjeli su u tome. Znači, jednostavno zadnjih 3-4 nedelje pre tog ulaska u Kursk, ja zaista i po emisijama i po izjavama zaista se bavim i geopolitikom i medijima i u regionu i u Sarajevu i sve, da niko više ni pitao ništa za Ukrajinu. Znači, pričali smo samo o Bliskom istoku. Znači, kao da je gotova priča. Čak su na zapadu počeli sve više da govore o tome da bi trebalo da se završi, da se nađe rešenje. To je sve ono što ne odgovara Ukrajini i oni su to dali sami ili u dogovoru sa Englezima, to su sad neke varijante, ali je to toliko i nebitno, uspeli da ponovo vrate, da kažem, loptu u igru. Jednostavno, ponovo se priča o tome, rezultat neki je postignut. Oni će platiti visoku cenu za to, ali su postigli rezultat koji su hteli. Znači, njima je neophodno bilo da se priča ponovo o tome, da bi i dalje stizalo sredstva, stizalo oružje, s obzirom da vode takvu politiku. Ja mislim da bi im bilo bolje da su pričali s Rusijom o kraju rata, ali ne vode oni politiku, neko drugi još odredi da to nije. I to je ono što je zastrašujuće. Znači, rat će trajati još duže vreme i ovdje i na Bliskom istoku, i ja se bojim dalje eskalacije u nekim žarištima, ali to je sad nastavak tema. Pričat ćemo o tome. Da li vi ovu akciju koju su ukrajinski vojnici izveli gledate kao samostalnu akciju ukrajinske vojske ili je potpomognuta, kako mnogi kažu, NATO paktom u bilo kom smislu? Teorijski, kao kroz obuku, ili vojno u smislu opreme, ili su možda zajedno sa ukrajinskim vojnicima učestvovali i pripadnici NATO alijanse? Nesumnjivo da pripadnici kolektivnog zapada, vojski kolektivnog zapada, učestvuju u ovome. Teško je to sada više nazivati NATO-om. Od ove proslave 75. godišnjice pre 4-5 nedelja, kada je u Pentagonu javno zvaničeno da taj aranžman, kako to u Americi se doživljava, NATO kreće u borbu protiv svojih saveznika, prevashodno protiv, otvorenu borbu protiv svojih saveznika, pre svega protiv Nemačke, Francuske, pa potom i Italije. Dakle, ovdje je reč o kolektivnom zapadu i njihovim vojskama, učesnikuju njihovih delova vojske u ovome što se desilo. Ono što je, na što bih ja ovdje ukazao, skrenuo pažnju, jeste da su ratna dejstva regulisana ratnim pravom. To je međunarodni skup pravila po kojem se isključuju ili sankcionišu na određeni način, koliko se to uopšte u međunarodnom pravu može učiniti, te sankcije. I pošto je ovo do skoro bila, ovih 2,5 godine, specijalna operacija, nigdje se zvanično nije rekao da je prelazak na ratna dejstva. Ulazak vojske Ukrajine na teritoriju Ruske federacije daje uslove, stvara uslove za proglašenje rata između dve međunarodno priznate države. Na stranu specifičnosti jedne i druge države. Što znači da počinju da dejstvuje ratno pravo. To omogućuje završetak čitavog te idurme koja se naziva denacifikacija, pa posle toga i konačno i ono što se očekuje mir. Jer mir može... Izvinjam se, samo nešto. Vraćamo se sada pričom u neke nove današnje bitke za Rusiju, za Ukrajinu i međusobnim sukobima, a fokus nam je Kurska oblast, prekinuo sam vas. Dakle, pričali ste i o tom kolektivnom zapadu i o NATO paktu. Koliki je udeo danas NATO pakta u sukobima u Ukrajini? Pa udeo je pribrežnih država, članica NATO pakta, koje tamo prodaju svoje oruđe i oružje i od toga prave određeni prihod za svoje zemlje. Ali ovo, da završim sa onim formalnim delom, dakle, to ratno pravo podrazumeva da se mir vas postavlja pregovorima između dve zaraćene strane u ratu, a ne u specijalnoj operaciji. Specijalna operacija se prekine, dogovore se o obavezama jednih i drugih koji su se tukli između sebe, ali ovo podrazumeva mnogo širi opseg. To podrazumeva vraćanje dugova, plaćanje dugova svih učesnika koji su učestvovali u tom ratnom sukobu, onda obnavljanje svega onoga što je uništeno ratnim sukobima, naravno samo se ne mogu životi onih koji su poginuli u ratu obnoviti, sve ostalo se na neki način može obnoviti. Kada je u pitanju ova nerazuman potez Ukrajine, naravno logistički potpomognut od strane pre svega Velike Britanije, pa onda i Sjedinjenih Američkih Država, ulazak u tu oblast Kursku je posljedice toga, ne bi trebalo očekivati da budu osveta predsjednika Putina prema onima koji su tu došli. Jer znate, konačno, zar ovo nije ratna igra ako je tome svemu cilj bio da se konačno to proizglasi ratom da bi došlo do mira? Rat je čudan sklop okolnosti u kojima se ne mogu nazreti ili projektovati situacije dugo vremena unapred, nego se gotovo spontano ili projektovano haotično stvaraju situacije koje onda proizvedu nekakav integralni integritet novog karaktera, kao što je to sada ulazak jedinica vojske, te koalicionog partnerstva u Ukrajini, u Kursku oblast. U Kurskoj oblasti se dešavaju veliki zločini, jer oni koji su se tamo našli, a to je klasičan proksi rat. Dakle, apsolutno ono što bi po definiciji bio proksi rat kao deo hibridnog rata sada se dešava tamo. Ovdje smo imali objašnjenje zbog čega je od 2006. godine pa 2014. godine sa onim svim događanjima Ruska federacija bila primorana da krene u odbranu interesa, u odbranu svojih građana. Međutim, u ovom slučaju, ovo je napad kojem se obrazloženje ili kojem se logika onih koji su napali ne da jednostavno otkriti. Ja mislim da je reč o prevashodno reč o tome da se taj rat što pre završi, da se taj sukob što pre završi, jer sukob preti da se proširi. Ovo na Bliskom istoku koje se već proširuju u veliki sukob i ovo ovdje bi bilo rješenje da konačno dođe kraj. Jedan drugi segment na koji bih ukazao, kolega je spomenuo ovdje javnost, ono što se dešava u javnosti. Mi imamo dve sjajne dame koje se bave javnošću. To su profesor Sanja Domazet i profesor Sanja Pamfilov. Sanja Domazet je jedan od dominantnih znalaca, ljudi koji prepoznaju šta je to, kako bi trebala da izgleda javnost. Ja bih čak vama preporučio da sa njom ili napravite razgovor ili uopšte da je uzmete za saradnika da bi vam ona sa svojim iskustvom, ona je vaša koleginica između ostalog profesora na političkim naukama, ali je kao novinar radila u politici, ona bi u velikoj meri mogla da doprinese da odgovornost izrečene reči u javnom prostoru bude drugačije projektovan, drugačije doživljen. Ova druga Sanja, ona se bavi književnošću, opet vama bliska oblast, i kaže Vida Ognjanović, ona je najveći poznavalac javnosti književnih okvira u nas, kako to Vida je rekla. Dakle, javnost, ono što se iznosi, nazivi događaja koji bi trebali da budu eklatantni u odnosu na suštinu događaja, čini mi se da ove dve dame mogu u velikoj meri da pomognu da bi oni bili ispravni, tačni, prepoznatljivi i precizni. Kad govorite o javnosti, javnost je ostala donekle i začuđena u ovom što se desilo u Kurskoj oblasti. Više se bavio Lukašenko nego Vladimir Putin. Lukašenko je rekao Putin će, ako treba, i umreti, ali će osloboditi Kursku oblast od Ukrajinaca. Rekao je da je apsolutno Minsk stoji uz Moskvu. Naravno, kaže, pomagat ćemo, mi smo saveznici. Obrazložio i zašto je pomerio trećinu trupa na granicu sa Ukrajinom zbog pokretanja ukrajinskih trupa. Ali sve deluje da sada, umjesto Medvedeva, Lukašenko govori ono što možda Putin zapravo u sebi misli. Pa ne, ali gledajte, prvo, Lukašenko ovo radi i govori, zato i sami ste rekli, zbog pokreta ukrajinskih trupa ka Belorusiji. Nije to sad on krenuo bez veze da radi. Drugo, to što ne govori on umjesto Putina. Ni Medvedev nije govorio umjesto Putina. Znate, oni samo govore oštrije ono što kaže Putin. Zadnja izjava, da kažem gruba, Medvedeva je bila naslonjena na govor Putina, mislim da na valjda i klubu ili ne mogu setim sad tačno, ali nebitno, gdje je rekao ovo je ponuda za mir. To je najbolje što može dobiti. A onda je Medvedev posle 3 nedelje rekao, ma daj, bit će to haos, pržena zemlja, ako ne prihvate to. Znači, ne iskaču oni. Kažu oštrije. Lukašenko isto rekao, mi ćemo primiti prvi udar ako dođe do njega, ali onda će doći Rusija pa će nas zaštititi. Mislim, vrlo otvoreno priče. Sada postoje te teorije gdje ti slušaš, vidite, ja od početka ne navijajući ni za jednu stranu. Ja sam evropski Rusov. Sad to svi kažu kako? Pa lepo, ja sam anti-briselski, pošto mislim da nas oni maltretiraju, a nisam anti-evropljanin. To je velika razlika. I mislim da Evropa ima najbolje moguće... Razvijala se, u krajnjem slučaju, uz pomoć ruske energije i svega ostalog. I oslobodili su je, nisu oslobodili Amerikanci, oslobodili su je Sovjeti, šta god mislili o njima. Mislim, šta god, ja mislim o komunistima, Sovjeti su oslobodili. Ja od početka govorim što logički razmišljam, ne navijajući ni za jednu stranu. Zato što mislim da i Ukrajina je isto pravoslavna zemlja, bratska zemlja Rusiji. Rat će trajati ono što nismo znali. Koliko bude Rusija htela i završit će se kad bude htela. I to je to. Može s druge strane ceo sve da bude. Zašto tako govorim? Ne zato što su oni najsnažniji na svetu, a mogući da jesu, ali ne zbog toga. Nego zato što su ogromna zemlja sa 7000 nuklearnih bombi. Neće dozvoliti da izgube. Tačka. Šta ima da se priča o tome? Šta će dozvoliti da deo teritorije koji su pripojili, da sad neko kaže to više nije vaša? A da li bi cena bila previsoka ako bi hteli da upotrebe neku od tih bombi? Pa neće niko da upotrebi ako ne budu napadnuti od strane, ako ne budu ugrožena država. Prema tome, sada treba naći model kako da iz ovog izađu svi, a da ne bude daljeg zatezanja. Nije još realno da se to desi po meni. Naravno da kažemo, postoje dva mišljenja. Imaš one koji kažu, ma Rusija, već slušamo 2 godine. To su ovi zatucani natofili, kao što imaš iz druge strane rusofili, koji dođu ovde, koji kaže, evo, samo što stignu, kad stignu Challengeri, kad stigne Abrams, ono spaljeno sve. Pa kad stigne F-16, pa to će bude haos. A sećate se na početku, Rusija je stala, nema nafte. To su takva ludila, znači tih ljudi, koji apsolutno vidiš da su plaćeni protiv interesa države i rade za plaćenje sa strane Amerike. I okej, ali bar ne kažu. Pa sad šta radimo? Svako zarađuje, neki novac je proklet, neki nije, nekom jeste, neki nije. Znači, to je jedna priča gde ti vidiš da je to laž kad se iznosi. Da je ona kontrafaziva. Sve to propalo, a s druge strane Rusija odrađuje svoj posao koji mi još uvek, iskreno rečeno, sem kroz zvanične izjave, ne znamo, jer on traje previše. Ono što ja mogu da vidim, sve to javno mnjenje, nekoliko puta sam bio u Rusiji, tamo se rat ne osjeća. Tamo se ekonomija, ona je sigurno oštećena, ali se to ne osjeća, što je stvarno, to je vrhunski podvig po meni. Tamo nema previše mrtvi. Znate, kad je rat i kad ima mrtvi, to svi znaju. Ne može, svako zna nekog. Ovde toga nema. Mobilizacija je sa 300.000 ljudi. 300 i nešto hiljada ih je bilo u vojsci i oko 300 i nešto hiljada ima dobrovoljaca. Znači, milion ljudi ratuje plus ljudi iz Donbasa. Znači, to se ne osjeća na zemlji 150 miliona ljudi. Znači, i oni gledaju PR. Nema rata. A pobeđujemo. I sad, ako hoćemo pobedimo brže, pa onda moramo mobilišati još milion ljudi. A to neće, ili u krajnjem slučaju Vladimir Putin je političar. 80% ima podrške. Kada bi počeli ljudi da ginu, ne bi imao 80% podrške. Znate, mislim, to je sad varijanta kad gledaš realno šta se dešava. I sad dolazimo do toga, ovo što je rekao profesor, ide se ka nekoj situaciji da može se priča. Ovde postoje nekoliko problema. Kako da pričaš, sa kim da pričaš? Zelenski više nije predsjednik Ukrajine, zvanično. Drugo, postoji moratorijum za priču sa Putinom, od strane Zelenskog. Mora tu neke stvari da se odviju još. I mora da postoji neki uspeh negde na frontu. Jedne ili druge strane veći, da bi onda seli za sto i da druga strana bude prihvatljava. A da se to dešava, vidimo izjave na zapadu i u krajnjem slučaju vidimo i ono, sećate se ono glupog, mirovni pregovor gde ne pozoveš Rusiju. Mislim, smešno je bilo. Sada pričaju, treba dođe Rusija. Ja verujem da neće ni sada da dođe da razgovaraju. Zato što nema pregovora oko ovih 4 regiona i Krima. Oko toga nema pregovora više. A to je ta crvena linija? Pa naravno. Znači, jednostavno oko toga nema pregovora. Evo, živi bili pa videli, zvaćete nas u studiju za 1,5 dana i vidjet ćete da je to. I dovedite ove NATO file koji su rekli da će da otprilike sve da vrate i da će da budu u Moskvi, vjerovatno. Mislim, nerealni ljudi. Ja pričam što je realno. Ovo jeste realno. I tako će se to završiti. Kad će se završiti, to ne znam. Zavisi šta je interes u krajnjem slučaju Rusiji i zavisi koliko eskalira sukob na drugim mestima. A Bliski istok je tema koja može da pomrsi svima račune i tu će da se angažuje onda i Amerika i sve ostale zemlje, a zavisi sad Kina koja iz pripreka gleda i kad se svuda bude haos, oni samo utrče do Tajvana, ne moraju da ratuju. I zato će mnogo stvari da se odbije. Nije još dovoljno veliki haos da bi počeli pričaju o miru. I jedino što to može, evo time ćemo završiti, jedino što može po meni to da okrene, znači igricu, kako kažu deca, malo da okrene, da usmeri ka nekoj normalnosti, jesu izbori u Americi, ako pobedi Trump i ne ubiju ga do tada, mislim da će se povući malo ručno i doći će brže do tih rešenja. A ovo je profesor rekao na početku, to sam teo, sad sam setio, to je tačno rekao, nema više, Amerikanci nemaju ovde prijatelji. Njihovi prijatelji su partneri, kako su ih nazvali, bila nekad Nemačka, Francuska, ono. Oni odavno su prešli na rusko-mrzačke priče. Znači, glavni partner im je Poljska. Glavni partneri su im Litvanija, Letonija i tako dalje zemlje. Ubacili su to je. A Nemačko i ostalima je namenjena uloga, recimo, veličine Portugala, Španije. Da bi to uradili, morali se odvoje od Rusije, morali su srušiti Severni tok. Morali su da podignu cene svega i svačega, da se njihova industrija seli i prosto ne možeš ti da uništiš Nemačku, ali možeš da je svedeš na meru koju Amerikanci misle da je njima dovoljna. I na kraju će Evropa i Nemačka stali da plate sav trošak. To sam htio da vas pitam. Pitanje za obojicu. Koliko je spremna Amerika da žrtvuje Evropu da bi ne dobila rat u Ukrajini, ne može da ga dobije, ali da bi ga produžila, da bi pokušala da ga dobije, da budem precizniji. I s druge strane, koliko je Evropa spremna da se žrtvuje za tu istu Ameriku, hoće li se jednom otrgnuti iz tog zagrljaja? Vidite, obojica i kolega i ja koristimo reč haos. Haos je proizvod entropije. Entropiju na planetarnom nivou izazvale su Sjedinjene Američke Države i Engleska nesumljivo. One su stvorile jednu novu situaciju koja sada se naziva kolektivnim zapadom, dakle ne više NATO ili ne znam kako se već nazivalo, a druga je sada novi svetski kolektivitet koji se zove BRICS. Ova događanja između Ukrajine i Rusije, ona su gotovo lokalnog karaktera u odnosu na ovako jedan planetarni događaj koji se desio. Često se čuje, ratuju dva naroda jedni proti drugi. Dva bratska naroda jedni proti drugi. Ne postoje narodi, postoje kao delovi nacija i u Ruskoj federaciji i na Ukrajini. Dakle, reč je o ratu, odnosno sukobu dve nacije. Nacija od 1789. godine, skup svih naroda i velikih grupa ljudi u određenoj državi, dakle sa svim elementima koje država podrazumeva, to je nacija. U ovom slučaju dve nacije se bore. To što je na Ukrajini više ili najviše Rusa, govori upravo o tome da su ti Rusi preuzeli neke vrednosti sa Zapada, dugo vremena su oni pod uticajem zapadnog vrednostnog sistema i oni su za trenutak prihvatili da se bore protiv nacije koja ima drugačije shvatanje. Ovdje je, kao što se sećate se, denacifikacija bio razlog ulaska u tu specijalnu operaciju i odbrana naroda u ovom slučaju i nacije ruske koja živi na Ukrajini. To su sve kategorije koje moraju nam biti prisutne da bismo imali mogućnost da raspravljamo o situaciji koja se dešava. Evo sad čitam u vašim novinama danas da je Zelenski učestvovao u odlučivanju da se Severni tok 1 i Severni tok 2 tamo preseku da bi taj deo jeftinih energenata ne bi stizao do onih korisnika u Evropi. Vidite, tu leži budućnost Evrope. Evropu su doveli u situaciju da ona osiromašuje svakodnevno, ali ne osiromašuje samo materijalno i ekonomski, ona osiromašuje kulturnu u opštem smislu. Jer ako nemate sigurnu egzistenciju, vi gubite interesovanja za ono što je nadgradnja elementarnoj egzistenciji. To se sada dešava u Evropi. Ja sam neki dan razgovarao sa čovjekom koji je jedan od onih koji se bave kulturom u Berlinu. Berlin je, pored Pariza, sada centar kulture, posebno u umetničkom smislu, u svim disciplinama umetničkih. On kaže da je to što se dešava između Ukrajine i Rusije u velikoj meri zaustavilo razvoj umetnosti kao takvi. Ali koje umetnosti? Mi svi živimo u postmodernom vremenu. Dakle, postmoderne umetnosti. Ali je ovdje taj isti kolektivni zapad nametnuo nešto drugo osim postmoderne. On nametnuo je postmodernizam kao politički segment, kao političko obeleže postmoderne kao pokreta stvaranja nečeg nova. Mi se bunimo protiv mnogih postmodernih rješenja. Imamo konačno i našu damu koja se bavi zastrašujućim stvarima, satanističkog karaktera, ali postmodernizam jeste na prvom mestu čega se bojimo, zbog čega smo u strahu i zbog čega oboljevamo i mi i čitav svet, jeste depopulacija planete, jeste promjena vrednosti. Ovaj gender svet, on je nastao upravo na temelju postmodernizma. Dakle, Evropa će platiti najveću cenu. Evropa će biti izletište ostatku sveta u nekom najskorijem vremenu. I ako bude tako, bit će veoma srećna. Jer što se tiče normalnog ekonomskog života, normalnog političkog života, u Evropi neće postojati uslove za takav život. Šta kažete vi o odnosu Amerike i Evrope, a u kontekstu ukrajinskog rata? Ne, vidite, Amerika je napravila Mislim, ja kad ovo pričam i kad nekad kritikujem to što radilo, to je sa pozicija nas kao Evropljana. Mi smo u Evropi. Ali uvijek mora da se ubacimo u glavu Amerikanaca. Oni su velika i moćna sila, najveća na svetu. Ona ne želi promenu, što je logično tako. Pošto ona vidi bolje od nas, ovo što je rekao profesor, da se stvara novi multipolarni svet, da su nacije se osnažile, narasle, da neće više da trpe i tako dalje, tako da sad ne pričamo i to govorimo. Ne samo o Kini, ne samo o Rusiji, nego i o arapskom svetu gde su oni vladali, pa po afričkom svetu, pa po Latinskoj Americi, raste otpor u zemljama i tako dalje. Oni to shvataju i onda oni prave novu organizaciju. Nova organizacija, nazvaće je nekako, sad su to više organizacija, koja će da bude prihvatilište za taj kolektivni zapad, gde će ona i dalje biti suveren kao što je bila ranije za ceo svet. I sad možemo i da kažemo, to je najrazvijeniji deo sveta, trenutno jeste, mada mislim da ako uporedimo Kinu i ostalo, klima se, ali to im je cilj i tu je uloga Evrope. Znači, Evropa mora da bude pod kontrolom SAD-a i zemlje koje su njoj bitne, dobro reći kako se zove organizacija, ali Filipini, Južna Koreja, Japan, Vijetnam, Australija koji prave okruženje Kine, da kažem na taj neki način, to je kolektivni zapad. To je ta zlatna milijarda o kojoj pričaju, zato što teoretičari zavere otprilike kažu da ona hoće da pobiju 8 milijardi ljudi, da ostane milijarda. Nije poenta u tome, poenta je da milijarda vlada svetom. Sada je milijarda, 1 milijarda, 200. Otprilike to prava i pokušavaju da onda zatvore sve. U kom smislu? Pošto Kina je dominantna po raznim pitanjima, vidite, oni sad, Amerika napravi da postoji toliko i toliko, 44 značajna minerala koje moraju da budu pod kontrolom kritičnim. Evropa to usvoji se 39 i tako dalje. Znači, bije se bitka za vlast u svetu na određenom delu. I to je igra Amerike. I sa njihove tačke gledišta tu im ne treba Evropa. Zato im ne treba Nemačka koja je samostalna. Nemačka može da je samostalna samo kada ima energiju. Samostalno. A ono može da bi samo iz Rusije. Ljudi, da shvate koliko je rušenje ta dva toka. Oni sami po sebi koštaju, ali ta dva, severni tok 1 i 2, imali, to je jedan je doprema, drugi treba počne, 110 milijardi kubika gasa u Evropu. 220 cijela Evropa troši. Znači, pola je trebalo da ide jeftino gasa, jeftine energije, koja je 3 do 4 puta jeftinije nego tečni LNG koji se uvozi iz Amerike. Gledamo samo ekonomske parametre. Ko je tu oštećen? Da ćemo još jedan ekonomski parametar. Rusija je pre početka specijalne vojne operacije imala razmenu s Evropskom unijom 284 milijarde evra. Znači, toliko je bila razmena između Rusije i Zapadne Evrope. Ne znam u kojim segmentima kako, ali ovo je tako. Sa Indijom je imala 15 milijardi, sa Kinom je imala 83. Posle 2 godine, znači to je podatak početkom ove godine, recimo, ili možda tu negdje proleće, Rusija ima sa Indijom 90 milijardi, znači puta 6 u odnosu na koliko je imala, a sa Kinom ima 240 i nešto. U prevodu ima oko 340 milijardi razmenu sa ondašnjih 100 milijardi. Povećala je 3 puta i ima veću nego sa Evropskom unijom. Znači, tu se pravi novi blok. Zapad to prepoznaje. Ko će platiti cenu? Samo evropske zemlje. Ja se ne radujem tome, iako su zaslužili nekad, zato što smo mi u Evropi. Šta god da se desi, desit će se i nama. Drugo, zašto se još ne radujem? Zona interesa u nekoj podeli sveta. Se ne lažemo, ovaj deo sveta će biti američka zona interesa. Ne postoji podela, ne postoji koridora, ne postoji granica. Znači, bit će američka zona interesa. Kako opstati u tome kao zemlja? A ne posvađati se sa prijateljima. Jer drugo, mi imamo interes politički sa Rusijom i gasa, koji da podsjetim... A verujete, neće ulaziti Rusija u tu interesnu zonu da se prepliče sa Amerikom? Ne, ja imam teoriju i mogu da je, ali dugačka je za ovu emisiju. Ne, recite. Ne, ali mislim da će se podeliti, kada se dođe do toga, da će se podeliti zone interesa uz neke, nazovimo ih enklave, ali ne u smislu da budu povezane, nego da postoje neki specijalni odnosi. To je bitno zbog te energije. Znate, mi, Mađari, Slovaci, u krajnjem slučaju Austrijanci, i nemaju neki izvor kuda mogu da dobiju bilo kakav gas, na primjer. E sad možda za 15 godina, 20, ako se zaista pređe kompletno na vetar, električnu energiju i ostalo, možda da pričamo, ali to je dugačko, to je 20 godina. Znate kada će to biti? Ja to svima mojim prijateljima objašnjavam, pošto me stalno pitaju i za litijum i za sve te stvari. Kada kažeš litijum, ljudi pomisli na baterije. Tačno. Ali ne te baterije. Ništa ne znači da li ćemo imati milion ili 3 miliona ili 9 miliona automobila na bateriji, nego baterije storage, gde će se skupljati energija. Mi proizvodimo sad energiju iz vetra, iz voda, iz solara i šta ćemo s njom? Ona mora negdje da bude kolektovana. To košta. To je stvar koja je na šta Zapad gura iz prostog razloga što hoće da bude dominantna u nekom delu, a da ih opet tu Kina prestiže. Znate, 27% Kineza vozi električne automobile. E sad, problem je u skupoći još uvek i to mora da se izbalansira. Mislim, radi se na tome, svi rade na tome, ali mislim da ćemo mi ostati s tim nekim specijalnim vezama. Ne samo mi, nego nabrojao sam zemlje, zato što imamo interes. I sad ako budemo imali vlast, i zato je bitno kako građani gledaju, koja to razume. Jer ja ovako razdvajam, ova vlast nije idealna. Mislim, nijedna vlast nije idealna. Ali ova vlast nije idealna, ali zna ko su nam prijatelji. I to gaji, iako ima pritiske. Ali opet drugi zna ko su nam neprijatelje, pa se baš ne bijemo sa njima. Znači, balansiraš negde. Sad, da li je to dobro ili nije? Pa ja uzmemo od 5. oktobra vlasti, koja je sve davala što su tražili. Pa i kako smo prošli? Na kraju sa zatvorenim fabrikama, bez vojske, sa razorenim školskim sistemom, sa usvajanjem svega i svačega. Znači, ne možeš da ne brineš o svojoj naciji, da očekuješ da budeš razvijena nacija. Tako da će biti borba, ali mora bude još haos u svetu, mene to brine. Niko još nije spreman. Vraćamo se opet na temu haosa. Znate, pričali smo i kod vas i kod drugih, dok je bilo u Ukrajini, i rekao sam, nije dovoljno. Viš da niko ne priča o miru. Nešto će bude strašnije. Evo ga Bliski istok. Ja se bojim da ne ide dalje. Da, još se čeka odgovor Irana na sve ono što... Neće biti on tako, zato što još uvijek nema interesa velikih sila. Ni Amerikanci ne žele proširenje, a ni Rusi ne žele. Još uvijek. Da. Videli smo u vestima, u Azerbejdžan je stigao Vladimir Putin, a vesti od pre neki dan da je i Azerbejdžan poslao otprilike signal da bi želeo da se priključi BRICS-u. Dakle, ta priča o BRICS-u, nenadano za mnoge, se uvećava. Mnogo zemalja, ako nije već u njemu, ono aplicira ili iskazuje neki interes da u tome svemu bude. Da li vidite BRICS u budućnosti isključivo kao ekonomsku zajednicu ili tu može da dođe do neke ozbiljnije vojne saradnje među zemljama članicama? Vidite, ne vidim kao isključivo ekonomsku zajednicu, a posebno ne vidim kao vojnu zajednicu, zajednicu koja dominantno treba da se bavi tim vojnim pitanjima. BRICS je politička zajednica. Mi se vraćamo malo, koliko god da je to nepopularno, na one preteče Marksa. Da je Marks govorio, znate da Marks je to sintetizovao, da je ekonomija osnova svemu, a sad ispada da odjedanput pojavljuje se potreba da se politika nekako da nadomesti mesto gdje se ekonomija nije do kraja snašla. Koja je ekonomija? Ekonomija koju vode i sada u ovom trenutku jedna apatridna grupa. Znači apatridi koji ne znaju za državu, kulturu, tradiciju, ni za kakve vrednosti tradicionalnog karaktera, nego postoje očekujući da će postojanje na planeti koji bi oni da najradije ispoliraju kako bi njihova internacionalna trgovačka imperija mogla da se bavi slobodno i bez ikakvog ustupaka trgovina. Nije to jedini princip o opstanku sveta. Očigledno da je saradnja između ljudi, ukoliko politiku doživimo kao onaj sveobuhvatni proces u kome ljudi sarađuju da bi došli do zajedničkih, viših rješenja, značajnijih rješenja nego što su ona koja su postojeća. Dakle, BRICS je budućnost, ako ne čitavog sveta, a onda je budućnost te nove zajednice naroda koja ima potrebu za suverenizmom. Mi spominjamo države. Azerbejdžan, Nemačka, Italija, Indija ili Iran. Dakle, stalno govorimo o onim definicijama organizacije kolektivnog života na određenim teritorijama pod uslovima koji su se dugo vremena sabirali da bi sada odjednom iz potrebe ove apatridne grupe trebalo da se razbiju i da odjedanput se pojavi nešto, i zamalo se to i desilo, da čitav svet postane isto. Ta istost, filosofski gledano, nije moguća. Očigledno da je pluralizam kultura, pluralizam potreba u različitim delovima sveta. Ja sam veoma uveren, samo, znate, bilo bi dobro da se nađu oni koji misle suprotno, da je u toj saradnji na svetskom nivou, u pluralizmu interesa budućnost čitave planete. Zašto države apliciraju da postanu članovi BRICS? BRICS nije ni zamišljen kao kolektivni odbrambeni mehanizam. Čak nije zamišljen ni kao kolektivni monetarni mehanizam. Obrnuto, sve monete, sav novac, sve ono što je razmenski za razmenu vrednosti postojalo i postoji u tim državama, ostaće. Postojiće samo korektiv, postojiće BRICS, tako će se izvati ta moneta, koja će korigovati ono što se očigledno u Evropskoj uniji desilo, da je euro, da euro nema istu vrednost u Nemačkoj ili u Crnoj Gori, u Italiji ili u Francuskoj. Dakle, korupcija i zloupotrebe, bankarske zloupotrebe sa eurom su omogućene u samoj ideji kako je euro nastao, monetarni sistem zajednice evropskih naroda. To se već kao u ideji u BRICS-u nekako mimo išlo. Kada je u pitanju kolektivna odbrana može biti isto kao što je sada NATO postupa. NATO koji ne postoji, nego je aranžman, molim vas, to je vrlo značajno, jer to su oni rekli. Nisam ja to izmislio ili neko drugi. Dakle, države su spremne da se brane i od onih članica koje će biti u BRICS-u, ali će postati korektivi, postojeće normativi po kojima će države, eto, moći da se tuku ako budu imali potrebu za to. Pošto je razvoj sveta treba vidjeti da se kreće ka miru, da se kreće ka korelaciji ili kako su nekakvi, ono što vi spomenuli ste 5. oktober, posle 5. oktobra je koegzistencija ili kako se to još drugačije zva, kohabitacija, bila nekako značajno pitanje od kohabitacije, zajedničkog habitusa, zajedničkih razloga da živimo, gotovo ništa nije ostalo. Sve se poremetilo u svetu sadašnjem. Ono što ovde zabrinjava, to je status Sjedinjenih Američkih Država. To je velika, kvalitetna država. Država koja je bila, koju se stremilo. Svi smo želeli otprilike da vidimo kako se živi i na koji način u Sjedinjenim Američkim Državama, dok ona se nije lišila vrednosnih sudova, vrednosti koje su bile svima zajedničke. Ono što se tamo nametnulo, što se sad skraćeno naziva čak i satanizmom zbog zastrašujućih činjenica o tome šta se dešavalo i šta se dešava tamo, sa mogućnostu da će možda Trump to da promeni, jeste da se nadamo da će se sistem vrednosti ponovo nekako humanizovati pre svega, a onda da će se postaviti u balans sa prirodom. Jer ovaj popravak prirode, što je jedan od ciljeva kolektivnog zapada, je očigledno besmislen. Govorili smo o entropiji i haosu. Haos je prirodan sistem, ali entropija se također dešava spontano i po prirodnim zakonomernostima, a ne po zakonima i zakonomernostima ljudi koji bi da poprave prirodu. Pa ne, samo za BRICS da dodam, dosta se slažem, jedino što ja bih ipak rekao, oni neće postati politička organizacija, zato i ulaze u BRICS zemlje koje su u principu nespojive. Ali one je po definiciji politička. Pa da, ali ona da bi bila neka nadpolitička organizacija... Ne, to nisam rekao. Da, da, niste, pa to ste odavljeno da kažem. Znači, ona će se baviti naravno politikom, ali ne negira nacionalne interese svake članice, zato možda uđu i Kina i Indija. Zato možda uđe i Saudijska Arabija i Iran. Mislim i tako dalje, da sad ne nabrajam. Zato što niko ne nameće kolektivnu volju, za razliku ovde u Zapadu, gde Amerikanci prave takvu organizaciju, gde oni nameću volju. E sad, oni koji to ne žele, koji neće time, jednostavno nisu zadovoljni time i koji drže do svoje nacije, do svog nekog prava na nezavisnost, oni traže izlaz. To je izlaz. Da li će to biti, mislim, uspešno i koliko će biti uspešno, ne znamo, ali to je izlaz za sada. A vidite, velika većina sveta je tamo. Biće tu borbe još, naravno, jedni drugima će podmetati nogu, ali moje mišljenje, ovo što je rekao i profesor na drugi način, pobeđuju nacije u koje se razvija duhovnost i kultura. Od toga zavisi tradicija, porodica, sve. Ti kad dođeš, ne mogu da govorim u Srbiji onda sam pristrasan, živim tu. Pa onda gledaš i dobro i loše. Mi inače kad gledamo kod nas nešto loše, to nam izgleda 100 puta lošije. Pa onda kada to samo u Srbiji, ba nije, tako, mi smo, mnogo smo dobar narod. I kontra, kad vidimo nešto dobro, onda glorifikujemo. Ali evo sad pričamo, počeli smo oko Rusije, ono, ti sad kad dođeš u Rusiju, ja sam skoro bio i, mislim, često je, gde možeš ti da vidiš u kolektivnom zapadu, a ideš da ljudi u gradskom prevozu i dalje čitaju knjige. Što je, mislim, zastrašujuće da pomisliš da to ide. I mladi, i ne mora da bude knjiga kao knjiga, nego kao ovaj... iPad, kako se zove. A sad, da stvarno pitam, kako se živi u Rusiji, s obzirom da, evo, ovo sve traje 2,5 godine? A evo, to sam vam rekao, pazite, evo sad, jedan primjer. Idite u Rusiju danas i sutra probajte da nađete kartu za bilo koje pozorište. Ili balet. Ako nađete, ja ću da vam platim 10 dana da ostanete tamo. Znači, dan za dan je nemoguće. Dan za 7 dana je moguće u neke manje poznatim. U boljšoj teatru trebaš 2 meseca unapred ideš. Znači, gaji se to i odatle. Duhovnost je tamo prilično velika. Kad obeležiš njihove manastire, crkve, to je puno Rusa, ne govorim turističke. A malo pre sam rekao, na volšeban način su uspjeli da se ne osjeti rat. Mislim, iskreno ja to nisam očekivao. Očekivao sam te neke udare koji bi se osjetili tamo. Znači, kao prvo svega ima. Kako to uspeva? Mislim, mogu da nagađam, ali... Sad bi vas odmah pitali, a cene? Pa iste ko što su bile, ništa. Mislim, ne postoji neka razlika. Znate šta primetite u centru Moskve, recimo? To sam pričao već. Nema Louis Vuittona i McDonald's. To je jedina razlika u odnosu na pre 2 godine. Znači, bili su baš u centru i to su svi primetili. Sve ostalo je tu. Da li je zvanično ili nekim nezvaničnim kanalima, pojma nemam kako je to urađeno, ali je urađeno da se ne oseti. Pa do, ne znam, stranih cigareta, do svega ostalo. Znači, uspeli su da izdrže, pa to je bilo, više niko ne priča, 15. 16. krug sankcija. Mislim, šta to znači? Pa efekat toga bi trebao da bude da se neka zemlja slomi. Znači, očigledno niste uspjeli, aj pričajte o miru. Ginu Ukrajinci bez veze. Deca ginu, stari ginu, žene bre počeli da vode na ratište da ginu. Dokle više to tako? Niko ne razmišlja o tome. I onda nađeš neke ovde koji kaže, sad kad stigne F-16, ljudi, samo će pogine više njih. Šta će radiš sa zemljom od 150 miliona stanovnika koji stoji tu pored, koja trenutno ratuje sa 1 milion? Šta ćemo, pa samo rezervu ima još 1,5 miliona, koja je aktivna rezerva. Daj da završavamo rat, ginu ljudi. Znate na što liči infrastruktura? Sećate se naše infrastrukture? Ja sam imao prilike 2013-2014. da budem i u Donbasu i po Ukrajini. Da, ne pričam sad, to je dugačka priča i drugo. Ali tada su oni bili najkorumpiranija i najrazorenija zemlja u kojoj sam je ikada bio. Loši putevi, energetika gdje oni su bogati tome, katastrofalna. Njihov, mislim da se družba zove gasovod, ako se ne varam. Družba. On je tada, znači ja govorim o 2013. godini, sem što su Rusi njih optuživali da oni kradu gaz za sebe, van toga su sami Ukrajinci govorili da on ispušti 4-5 milijardi kubika godišnje zbog neodržavanja. Sad zamislite 10 godina još haosa i korumpirane nacističke vlasti koje je bilo u Kijevu i sad zamislite posle toga bombardovanje čvorišta, razaranje puteva. Na šta ta zemlja liči? Najstrašniji podatak je, to sam, mislim, rekao, a ako nisam, a i ako jesam, ponovit ću, znači fertilitet jedne nacije kada padne ispod 1,33 po ženi, je put bez povratka, nema nazad. To je kraj. Oni trenutno imaju 0,47, zato što im je 10 miliona ljudi, zdravih, mladih, van Ukrajine. Ko će se vratiti tamo u razorenu zemlju? Zelenski će biti u ukrajinskom narodu proglašen za ratnog zločinca, kad tad? Zato što je doveo do toga da se sukobi sa Rusijom. Po čijem interesu? Ko je tražio od Ukrajine, setimo se Minskih sporazuma, tamo nije bilo jedno slovo da je Donbas i da je nezavisno, nego određena autonomija u okviru Ukrajine. I sada, čitajući neke izveštaje i pisanje velikih medijskih kuća, kažu da je ovo sada, taj upad u Kursk, da se vratim na to, trebalo da preokrene malo situaciju na frontu. Da li je iko ozbiljan mogao da pomisli da će to da se desi? Pa da se ne ponavljam, na početku sam rekao ko može da poništi. Oni koji su mislili da Rusija nema nafte, oni koji su mislili da će kontrafaziva da uspe, oni koji su mislili da, koji su zabranjivali Dostojevskog i ne znam koga su sve zabranjivali, koji su zabranili da se ruske mačke i rusko drvo takmičina, to je taj, koji su mislili da će 30 Abramsa, Challengera ili Leoparda da ide, spalili ih u prva 3 dana. Ti isto sad misli ovo. Ali ne vredi s njima pričati. Ostrašćeni su. Ja nekada upadnem onda u priču da navijam za jednu stranu. A stvarno pokušavam da racionalizujem. Da nema strane. Ja mislim da je Rusija imala pravo da ovo uradi, ne po međunarodnom pravu, nego moralno, jer mogu i to da pokažem. Znači, njihove izveštaje koliko stotina dece je ubijeno samo u Donbasu. Za vreme od 2013. 14. pa na ovamo. Od dogovorenih minskih sporazuma. Znači, u jednom momentu je moralo da se uradi. Nije po međunarodnom pravu. Apsolutno. I zato mi to ne možemo da podržimo, jer mi se držimo međunarodnog prava. Ali sa moralne priče morali su u jednom momentu to da uradi. Samo nema kraja. Da li smo mi ovde dobijali, zato što ovo sada kad pričate o tom stradanju dece, verujem da mnogi gledalci nisu ni čuli za to. Da li je Evropa, ne samo mi, imala prave informacije šta se zaista dešavalo u Ukrajini pre početka specijalne operacije? Imala li je objavljivala? Pa mislim, pravili su, kuvali su žabu. Znači, naravno da je imala, pa mislim, sve znaju. Pa ko je doveo taj režim na vlast? Viktorija Nuland je bila na trgu, šta se nisu znali. Pa oni su komandovali šta da se radi. Znači, to je tako, licimerna priča. I onda efekat, ja se ikad iskreno čudio uvek što nije ranije bila reakcija. Mislim, ja sam se čudio, ne znam zašto nije bila, ni ne znam zašto je baš sada, verovatno da oni znaju. Ali to, kad bude profesor pričao, probat ću da nađem dokument samo da vidite koji ja imam. Mislim, nije to neki tajni dokument, nego o stradanju do 2019. Sa imenima, prezimena, znači sa slikama. Mislim, ne smo pokažemo slike da su zastrašujuće, dece, raskovane majke s trudnicama, ubijene. Nacistički režim je to radio. Oni su bili nacisti. Znate, to kad kaže nisu Ukrajinci nacisti, pa nisu, ne kažem ja, pa oni su pravoslavna braća, ali su ih vodili nacisti. I onda kad kaže, imao sam sukob s jednim čovjekom u emisiji, kao dosta više on nacisti, pa rekao, čekaj, ili su oni teorirani s kukastim krstovima, jer su se pozdravili sa Heil Hitler. Šta je to? Mislim, ne znam, možda je to u vrednostima tih koji navijaju za ovaj zapad, možda je to dozvoljeno. U mom nekom kodeksu vrednosti to nije dozvoljeno. I u našem, svakom normalnom čoveku. Ali takvi ljudi će da poveruju ovo što vi kažete. Ali sad kad smo pominjamo nacizam, kako je smo došli u situaciju da u Evropi, posle više od pola veka od završetka Drugog svjetskog rata i sloma Trećeg rajha koji je uzdigao taj nacizam do znamo kojih granica i šta se sve pod nacizmom dešavalo, da mi ponovo smo imali, eto, konkretno u Ukrajini, situaciju gde nacisti upravljaju jednom državom ili barem imaju dobar udeo u upravljanju jednom državom. Vidite, Petre, nacizam Trećeg rajha jeste ono što mi znamo o nacizmu. Međutim, on nije stvarno u Nemačkoj. Ne, nije, ali... Woodrow, predsednik Sjedinjenih Država, sa početka 20. veka je stvorio prvu fašističku političku organizaciju i nacistički pokret. njegov prijatelj blizak je bio Pupin, pa mi onda neki iz naših praktičnih razloga zaboravljamo taj deo. Ne zaboravite da je 1926. do 1929. godine stvorena ideja i praktični plan napada i osvajanja Kanade od strane Sjedinjenih Američkih Država pod nazivom Red. Taj McDouglas je trebalo, onaj admiral čuveni iz kraja Drugog svjetskog rata koji je ratovao na Pacifičkom vojištu, je trebao da povede taj napad i bili su predupređene već. Kanada je bila predupređena da će biti mnogo žrtava u tom ratu. 1929. godine je krenula ona velika recesija, kriza svjetskog karaktera i ta ideja je propala. Ali se ta ideja proširenja fašističke ideje provukla do 1933. kada je Hitler postao kancelar, 1934. pa onda početak Drugog svjetskog rata, Poljska, Italija sa svojim idejama. Jer fašizam je, znate, kada ga gledate ne u vojnom nekom karakteru, ona pretpostavlja ono što bi svaki roditelj želeo za svoje sinove. Da se oni kao snoplje zajedno, da ih neko ne bi mogao polomiti, što je bila ideja Rimske imperije koju je prihvatio Benito Mussolini, inače sociolog, vaš kolega, novinar. On je bio socijalista na svom početku i onda je stvorio tu fašističku organizaciju. Denuncio, veliki pesnik njihov, je izgubio od Benita Mussolinija na Rijeci izbore iz razloga jer nije bio dovoljno snažan fašista. A imao je inače ozbiljnu pesmu u Srbiji, Gabrielo Denuncio. Hitler je iskoristio sve to, počevši od Mein Kampfa, u kome on govori kako stasava njegov odnos prema sociološkim pogledima na kako će izgledati budućnost Evrope. Svi su se oni bavili Evropom, uključujući i onoga koji nije bio u Evropi, nego na ostrvu u Engleskoj, De Gaulle, koji je na kraju rekao, pa znate, Evropa do Urala. I najveći deo Evrope se i sada nalazi u Ruskoj federaciji. Manji deo Evrope je van Ruske federacije. Puno je paradoksa na izgled kada je u pitanju istorija i stvarnost sveta. Ono što bi trebalo da se promeni jeste da se da prednost znanju, ne stručnosti. Ja vrlo često sa kolegama i na fakultetu i na univerzitetu sam razgovarao i imao sam mišljenje da kompetentnost podrazumeva znanje, a stručnost primjena tog znanja. Znate, vi ste veliki ekonomista, ali primeniti segmente vašeg znanja je stručnost. Tako se dešava sada, to se onda u svetu pretvorilo u argumentum in contrario. Počeli su stručnjaci da se bave znanjem, a znanje ne posjeduju. Ja ne govorim o ovoj aktualnoj situaciji koja je zastrašujuća, ne samo kod nas, nego uopšte. Iz čega je proistekao onda čitav jedan pokret. Pokret kao segment hibridnog rata, a to je vandalizacija čitavih delova planete, čitavih država. Jer građanin je čovjek pokoran zakonu. Onaj koji nije pokoran zakonu, on je vandal. Upravo vandali sada, to primećujemo i sa ovim migrantima koji su došli u Evropu da vandalizuju, da ubrzaju proces vandalizacije Evrope. To je ono što sada Evropu apsolutno deklasira, derogira, da ona ne može da se bavi svojim unutrašnjim pitanjima, razvojem nauke, umetnosti, kulturu u opštem smislu, obrazovanja, već se mora baviti egzistencijalnim, zastrašujućim pitanjima dešavanja na njihovim ulicama, a taj proces vandalizacije se onda provukao pod svim nivoima i segmentima državne uprave i organizacije društva. To je opšta situacija u kojoj se sada nalazimo. Ovo, kada je u pitanju vojska, znate, i kada je u pitanju opošto smo od Kurskoj oblasti počeli da razgovaramo, pa razmišljati o tome Da tako država od 11 vremenskih zona može ulazak u Kursk, osim što to ima jedan specifičan karakter. Sjetite se kurdske duge iz Drugog svjetskog rata, najvećeg tenkovskog, najvećih, najmasovnijih tenkovskih borbi i svega toga. Onda Kursk, to je ona ekipa sa nuklearne podmornice Kursk, koje da nije bilo, dakle, to kapetana prvog ranga, pukovnika, komadanta te podmornice, nas bi i dalje bombardovali krilatim raketama i su hteli da ih donose sa južnokorejskog vojišta. On je rekao, ja imam krilate rakete značajnije snage i moći nego te što donosite. To je Poseidon, ne, Pershing, valjda, kako se zvala ta raketa. Budete li još jednu raketu donali, ja ću gađati, dakle, bez odluke rukovodstva Ruske federacije, ja ću gađati gradove, velike gradove u Evropi. To je i razlog zašto su ih potopili na dubini od 108 metara, podmornicu dugačku 150 metara. Dakle, to su nonsensi, ali ti nonsensi u ime mudrosti ljudske vrste treba da budu prevaziđeni. A ovo su detalji, a molim vas, kakav je nacizam ili sad neko je baš ovdje, čini mi se kod vas, rekao, pa nije reč o nacizmu, nego o neonacizmu. Pa neonacizam je novi nacizam, kako se to uopšte može menjati. Tako da, Petre, mislim da budućnost sveta ima perspektivu, svetlost je pred nama. Ja sam u to apsolutno uveren. I ovaj novi kolektivitet, konačno koji za sada na prvom mjestu je Ruska federacija. To sam teo da vam kažem. Taj direktor Instituta održivog razvoja, moj blizak prijatelj Ruske federacije, pa znate, oni ne poznaju nedostatke koje su ove sankcije učinjene na Rusku federaciju obrnuti. Ruska federacija se orijentisala ka Dalekom istoku. Govorili ste o milijardama. 400 milijardi je projektovano da će biti razmena, trgovinska razmena između Ruske federacije i ovih država u Pacifičkom delu, uključujući Indiju i ostrvske države delu. Ove godine, do kraja ove godine. Pa da, okrenula se priča. Pa mislim, prinuđena, očigledno da je i računato na to, znate. Nemo što se desi ono ad hoc, sad krenuli smo, pa brzo ćemo da radimo. Znači, znalo se šta će biti, šta mogu da budu posljedice. Znate, ali to pokazuje sad, to je u stvari i oslobodilo ove druge zemlje da reaguju. Znači, ranije je postala matrica. Neko krene da se muni, oslobađa od matrice, Amerikanci kažu nemoj to da radiš, ti nastaviš dalje da radiš, oni uvedu ti sankcije, ako nije dovoljno sankcije, bombarduju ti i završe razvaliti zemlju, kao Irak, kao izmisle nekoga. Sada to je isto probalo sa Rusijom. I videlo se da to ne ide tako. Sad druge zemlje kažu, pa evo vidi, sankcije im nisu radile ništa. Daleko od toga, pazite, da nema. Svake sankcije imaju posljedice, ali teraju državu da se orijentiše na drugo. Ako je sposobna, orijentise će, ako ne, propašće. Znači, ovi su očigledno uspeli da se orijentišu. Ali vidite, šta se desilo dalje i sad druge zemlje, pogotovo jače i moćne zemlje, kažu, pa vidi, nije baš tako nemoguće odbraniti se od svega toga. Jer ja mislim da to u principu i nervira malo Amerikance, jer ceo taj pritisak je trebao da pokaže da se ne sme s njima tako igrati. A onda jedna Rusija, koja ipak nije najveća zemlja, mislim, fizički jeste, nego po broju stanovnika i sve se suprotstavlja. I onda vide i druge zemlje, Indija. I onda shvate da može. Naravno, shvate da može. Promenila se ta matrica. A segment religije, znate, koji nismo ovdje dotakli sada, je vrlo značajan u svemu ovdje. Ove tri adamovske religije, judaizam, hrišćanstvo i islam, odjedanput su pronašli zajednički imenitelj. To do sada nikad u istoriji nije bilo. Zajednički imenitelj za saradnju. Bog je jedan po razmišljanjima i po teorijama, sve te tri, teorijama i praksi religije, praksi sve tri te religije, i odjedanput su sada taj kolektivni zapad doveli u situaciji da njihov kalvinizam, merkantilnost, da svi njihovi izmi, a izam uvek se stavlja tamo gde postoji političko opredeljenje, više nemaju takav utjecaj kako su imali do samo 10 godina unazad. Spominjali ste onaj dokument je... Da, samo da pokažem da postoji, stvarno ima zastrašujuće slike, ne bih hteo da... Znači, ovo je cijela istina o zločinima u Donbasu u periodu od 2014. godine do 2021. godine, kompletno, jer sam prima ga na srpskom jeziku, recimo podatak više od 150 samo dece u Donbasu, ranila još više i kompletno spisak imena. Ima čak i spomenik u Donjecku, postoji imena i onda se daju primjeri 2014. Tačno detalj kad je šta radi, kad je bombardovano. Ima i deo kada su ubili 20 civila za ove krvava nedelje. Pazite, to je 2014. godine. Ima ubijena je recimo jedna 23-godišnja Kristina Žuk sa svojom 10-mesečnom ćerkom, Kirom, koju je držala u naručju, trčala je, ima slike sa ćerkom, pokušavajući pobegne. Nakon svoje smrti su postale poznata kao Gorlovka Madona i tako. Znači, mislim, to su stvari koje, mislim, nemam ja neke tajne izvore, pa da ja saznajem. Znači, jednostavno, ovo svi znaju, pitate se, zna Evropa, pa naravno da zna. Naravno, jeste čuli nekad izvini, jeste čuli nekad saučešće, niste. I prosto je, iskreno, kako Rusija to dugo nije reagovala. Ovo je meni neobjašnjivo, kao što mi je neobjašnjivo zašto ovo traje 2,5 godine. Mnogo stvari mi je neobjašnjivo. Znam da zbog toga strada ukrajinski narod, besmisleno, ali... Narodi u toj naciji ukrajinski. Pa da. Znači, stradaju na pravdi Boga zbog loše odluke političara. Da podsjetimo da je Zelenski došao na vlast govoreći da neće da ratuje sa Rusijom, nego će se izmiri. Zato je dobio najveći broj glasova ili veliki broj glasova dobio je u ruskojezičnim sredinama. Ali onda se nešto desilo, očigledno. A neko koje ga doveo, rekao me drugačije. Ja stalno dajem jedan primjer, evo možda i profesor vjerojatno zna i bolje od mene to, ali dajemo primjer recimo kako je kad postojiš, kad brineš za svoju naciju, pa makar mrzeo drugu zemlju. Naprimjer, imaš Gruziju, znači ukratko, u jednoj minuti će. U Gruziji posle rata je bio je Ševardnadze, posle raspada Sovjetskog saveza, koji je imao politiku, jako mrzim Rusiju, ali reću se bijem sa Rusijom. I to je jedno vreme bilo super na zapadu, pošto se rastoje, onda su rekli, pa ne, ali neko treba da se bije sa Rusijom, znači nije dovoljno, pa je onda on promenjen, doveden je Sakašvili. Sakašvili je pod nalogu zapada, jer su oni mislili da je Rusija dovoljno slaba, napao Južnu Osetiju i blokirao mi sad mozak i počeo rat. Rusija se umešala, odvojio je Abhaziju, odvojili su te dve, nisu nikad priznali, one stoje. Oteran je Sakašvili, koji je nam ozbiljan ludak, i posle toga je došao na vlast neki, mislim da se zove Išimbaja, najbogatiji Gruzinac ikada, koji, sada kad gledaš gruzijsku televiziju, ti takve gadosti čuješ u Rusiji, prosto se začudiš kako može neko takve stvari da izmišlja. Mislim, strašno. Ali vode politiku od onda, prvo on, pa posle sad njegova stranka. Sve ćemo raditi, ali nećemo se svađati sa Rusijom. Pa onda kad su ga napali da uđe u NATO pakt, pa kad su tražili u Evropskoj uniji, neko može, naravno da može, ali prvo izgladite 5 baza, pa kad se potučemo sa Rusijom, da vi ginete, a ne moj narod da gine. Pa ući ćemo, osudit ćemo Rusiju, uvešćemo sankcije kad nas primite u Evropsku uniju. Znači, taj čovek i ta politička partija mrzi Rusiju, kao recimo i Zelenski, ali nije lud kao Zelenski da ulazi u rat, da stradaju Gruzini. To je razlik između nacionalnog lidera koji brine o svoje naciji i nekog ovakvog koga su doveli. Time ćemo završiti. Hvala vam puno što ste bili gosti Info dana. Hvala vam. Hvala vam što ste nas gledali. Idemo sada na kolegijum. Mi se ponovo vidimo sutra u 15:05. Prijetno.